sjednice vijeća za obranu, ono gdje mora... Sjednice vijeća za nacionalnu sigurnost se moraju sazivati jednogodišnje kad moramo donositi smjernice. Plenković ih je sazvao zbog, htio je sazvati na prepad, zato što je Rusija napala Ukrajinu. To sam po sebi nije razlog za sazivanje sjednica vijeća za nacionalnu sigurnost, jer to Hrvatsku direktno ne ugrožava. Ukrajina nije članica NATO-a, sutra može biti bilo šta. Dakle, to sam javno objasnio. To nije nikakva osobna, mislim, ono, osobni kaprici ili pazničenje. Tako ćemo funkcionirati. Ali recimo, interesantno da već 4 mjeseca u toj teškoj za Hrvatsku beskrajno opasnoj situaciji u kojoj u Hrvatsku došlo valjda 100.000 ukrajinskih izbjeglica, kao u Poljsku recimo, da Hrvatska nema ambasadora u NATO-u. Pardon, krivo sam rekao, vojnog predstavnika. Dakle, to je rang generala, to je bio kontraadmiral Predrag Stipanović, koji je nakon 4 godine se morao vratiti u Zagreb. Ovo ništarija od ministra polupismena ga nije htjela nigdje rasporediti, htio ga je spičiti u penziju, dakle jednog od najperspektivnijih hrvatskih časnika. Onda sam u dogovoru sa načelnikom glavnog stožera u stvari otvorio u svom uredu mjesto pročelnika vojnog kabineta da čovjek ne bude opet na huljski način, dakle udbaški potjeran u penziju. On je otišao. 4 mjeseca Hrvatsku tamo niko ne predstavlja, zato što je osoba koja je bila kandidat, koja se jedina javila na natječaj, koja za taj natječaj u ministarstvu, koji mene ne obvezuje, ali ja sam pratio proceduru, jer na kraju to ja moram potpisati. Ja predstavljam vojsku, ne HDZ. Naprosto, ministar to sad ne želi potpisati. Evo, to se zove uništavanje države. To su ljudi koji uništavaju Hrvate u Bosni i Hercegovini, time, kakvu god ko ima vezu s Bosnom i Hercegovinom, ovakvu, onakvu ili nikakvu, familijarno, prijateljski ili nikako, to je hrvatski interes. To su 100 kilometara granice sa zemljom koja ima probleme. I tu nam dolaze nekakvi njemački zastupnici tu rješavati, nekakvi ambasadorčići, oni se kuže u to. Napisat će putni nalog, uzet dnevnicu, i ako im nekakav Dodik ili Čović ili Petar Horvat, sasvim sve jedno, stoje na putu, oni će ih zgaziti. Zato jer im naprosto smetaju u realizaciji. Pitat će kolika ti je realizacija, šta si napravio. Pa neki Horvat mi tu smeta, zgazi ga. Stalno se vraćate...